Možete dolar to kupim. Ne? Na internetu Alen kupuje nekoliko puta na mjesec i to uglavnom tehnikalije. Puno su, kaže, jeftinije, a izbor je veći. Ipak svjestan je da online kupovina skriva brojne rizike, pa zato... Koristim karticu koju ne koristim ni za što drugo nego samo za online kupovinu, pa na to još koristim neke vanjske servise, da mi to ne bi neko mogu presrest, pa na to koristim čak i posebne e-mailove, ali to je možda jedna malo razina paranoje. Paranoičan ili ne, Alen je u potpunosti zaštićen kada kupuje na internetu. Vi u tom cijelom lancu imate od korisnika do prodavača, imate i preprodavače, i banku, i još neke između servise koje potencijalno koristite. Naprosto postoji puno mjesta gdje može nešto pošpozlo. Upravo zbog toga Europska unija mijenja pravila igre. Novim uredbama povećat će se transparentnost i sigurnost u online kupovini, što bi trebalo dovesti do smanjenja cijene dostave paketa. Ima nelogičnosti na terenu da recimo dostava u jednom smjeru košta određenu recimo 5 eura, a u istom smjeru ali obrnuto 30 eura. Očekuje se snižavanje cijena s obzirom da će biti konkurencija na razini Europe apsolutno veća. Ukida se i nešto što se zove geoblokiranje. Trgovac će vam biti dužan prodati proizvod u kojoj god da zemlji živite. Naš je cilj, dakle, da gdje god živjeli, da vam se omogući da kupite online proizvod po istim uvjetima. U Hrvatskoj oko 30% građana kupuje na internetu. Za usporedbu u Velikoj Britaniji taj postotak penje se na 80%. Draži mi ovako, znači doći negdje u dućan pa pogledaš što se nudi, preko interneta ne baš. Puno ovisi koliko je čovjek informatički pismen i da li uopće zna koja su im prava i kako se na tome snalazi. Ljudi ne znaju. Najavljene promjene na snagu stupaju na ljeto.